Program Svetice, Fit Zaprešić, Zagreb, Dinamo, Svetice, Dinamo. Evo, svih osam je ovdje. Vidjet ćemo sada. Ide ponovo start, gdje se odmah ide u prvu stazu. I stigo je među vremena natjecanje, odnosno rezultati natjecanja sporta i dalje, gdje je stavila Elena Cik, osoba rekord 5.22, Nina Malobabić 4.87, treća Eva Samarija 4.72, pa Roza Sestović 4.71, ukupno 38 skakačica u tri serije skoka u dalje. A Kuba Kadeti, Vinko Vučanac, slavio sa 13.27 za Dinamo Zrinjevac ispred Grgora Bartolića i Jakova Bausa, kao i Jagora Havljanića sa trojica Agram. 13.14, 12.27, 11.55. Veltruski Tomas bacio 11.44 za Moslavinu. Rezultati su također na stranicama HASA. Franka Mileković i Dina Bulić na prva dva mjesta za Dinamo Zrinjevac. Gledamo sada drugu skupinu, onaj prvoj Đana Đorđević na 2.35. Gdje Šumak? Sada tu idu članice Svetice. Za Svetice trče Laura Kusinović i Dorotea Šturme. Svetice sada idu napred, prvo i treće mjesto članice Svetica, druga za Zagreb čini se Sara Barišić tamo, pa za Agram na četvrto mjesto je Franka Španović. Tamo prelazi i Mija Marić sada na četvrto mjesto. A vidjet ćemo, može li se trčati brže nego pobjednica prve skupine. Prolaz na 600 metara je 2.01, nešto sporiji prolaz, ali vidjet ćemo da li će sada uslijediti ubrzanje. To nam je za Svetice trči Dorotea Šturm, ali tamo stiže i predstavnica Zagreba na drugom mjestu. Svetice iz Zagreba vode borbu i da vidimo do samog kraja. Ipak predstavnica Zagreba, ali sporija utrka nego pobjednica prve skupine. Predstavnica Zagreba se ovdje probila, Sara Barišić ispred Dorotea.